Anatomija engleskog puba. Slijedom različitih okolnosti, engleski pub, odnosno public house, je snažan dio engleske kulture bilo kao seoski pub kao društveno središte sela, bilo kao gradski pub. Ali što čini engleski pub? Prvo, u usporedbi s hrvatskim kafe barovima, oni su namjenski izgrađeni da budu pubovi. To je dijelom zato što svi pubovi trebaju podrum za skladištenje pivskih bačvi i njihovo hlađenje. Obično su vrlo stari, a neki mogu sezati i do 17. stoljeća. Pub koji danas gledamo star je preko 150 godina i nalazi se na glavnoj cesti koja vodi iz Lidesa. Zovu je Cigla jer se nalazila u blizini davno nestale ciglane. U hodnik vode kamene stepenice i platforma sa željeznom ogradom. Tu imate izbor između dvije sobe. Točionica s lijeve strane i lounge s desne strane. Točionica ima gole podove, u ovom slučaju drvene. Stolovi su od punog hrasta s okvirima od lijevanog željeza i stari su preko 100 godina. Sambar je kasniji, ali još uvijek s tradicionalnim mesinganim elementima. Tradicionalne usisne ručne pumpe su na mjestu, ali i novi priključci za moderna, ohlađena, plinovita piva. Točionica ima tradicionalni pikado i domini, a pub ima klubove i timove koji organiziraju sportske događaje s drugim pubovima. Gledajući trofeje, ove momčadi su imale uspjeha. Ulaskom u lounge možete vidjeti da je udobniji, s boljim sjedalima, dekorom i tepisima. Tradicionalno, piće plaćate malo više kada koristite salon. Ovaj pub, The Brick, ima svoj originalni kemin. Ogromni moderni televizor izgleda vrlo neumjesno. Kao i kod mnogih pubova, ima mnogo ugraviranog stakla i vitraja. Cheers!